odgovorim na nešto na što vam neću odgovoriti, jer to nije malo van nadležnost, ali ću malo prokomentirati, to slobodnosti dopuštam. Samo refleksija na prethodno pitanje gospodina Aščića. Dakle, spomenuli ste SDA Bakira Izetbegovića. To nije ničiji patrimonij, nijedna stranka ne bi smjela biti ničiji patrimonij, ili matrimonij, nije ti čačino. Mada se čačino navodno jako dobro čuva, ali u žargonu kad se kaže nije ti čačino, znači to je naše. Dakle, to je opća zajednička stvar. Ja se sjećam vremena kada je predsjednik SDA bio rahmetli, Bože dragi, ma ne, dakle, susjed, by the way, na moru, na Krku, nisam se mogu sjetiti sad i na godine. Pili smo kavu, pio sam mojim ocem pokojnim dosta, to isto bio predsjednik SDA. I ja vjerujem da se borio za interese bošnjačkog naroda. SDA je nama i je stožena stranka bošnjačkog naroda u Bosni i Hercegovini. To možda ne zvuči idealno i ovako i uzdizajuće iz perspektive nekakve skandinavsko-sjevernoevropske, potpuno inkluzivne građanske kulture, ali ovdje su stvari malo drugačije. U Kini još drugačije, Kina nije demokracija. Ko želi propovijedati, neka se spremni na salu odgovora. Dakle, nisam propovjednik, bar nisam u ovome sigurno, i SDA će biti važan faktor. Ja sam pokušao i s njima, dakle, sa gospodinom Izetbegovićem, prethodne dvije godine, nažalost, bio sam potpuno usamljen o tome, dogovoriti pošteno rješenje za političko predstavljanje Hrvata u Bosni i Hercegovini, ali, brate, nije išlo. Nije išlo. I duboko vjerujem, ali sam subjektivan da problem nije bio u našoj strani. Što se tiče cestu trebalo završiti. I reći će netko u našem interesu. Prije svega je to ipak interes Republike Srpske, ali je i naš interes. I drugo, ako se ne varam, obećali smo. Kao što je meni Bakir neke stvari obećao, pa sam do zadnje trene predomislio. Uvijek tako. To možeš na štutnicu nekada, odnosno na nosači. Nažalost, to je za sprint i je za sprint. Ova cesta će, nadam se, biti gotova, ne znam, to će predsjedavajući gospođa Cvijanović danas u razgovoru sa premijerom, gospodinom Plenkovićem, otvoriti. Međutim, podsjetit ću samo da je, kada je ova unitaristička falanga u predsjedništvu Bosne i Hercegovine onog vremena htjela minirati izgradnju Pelješkog mosta, sve to bio mokar barut, a ne suhi barut. Nije to imalo nikakvu energiju i nikakvu kinetičku i balističku moć, ali barut je. Pa su to htjeli opstruirati, pa su onda zagovarali tužbu pred sudom u Hagu. Bože, koja opasnost. Protiv je bio Dodik. Dakle, politički kolega i stariji kolega u ovom karijernom smislu gospođe Cvijanović, on je bio protiv i on je se pozvao kako ironično, na vitalne interese srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Naravno, imao je on motive i mora imati motive, inače će ga njegov narod, njegovi birači proglasiti čarlatanom. On njih zastupa, ne Hrvata u Hrvatskoj, a motivi su bili da se ta cesta napravi što prije. Tako da smo ga tu malo zavaljali i pozivam da se to završi. A na kraju ga organizatori nisu pozvali niti na svečano otvorenje mosta. Ja mislim da je bar zaslužio tamo da sjedi u drugom, trećem, petom, desetom redu, čovjek je se odazvao. Tako stvari stvari.